Sam Isus rekao da se boginju ne vidi, zato se pameću ne može doći do boginje. Znanje samo po sebi vodi do objekta, do činjenica. Ljubav vodi do osobe, zato je boginja u svako srce stavila mogućnost da se druže i susretne s boginjom po ljubavi. Gdje je ljubav, to je boginja. U Kini, u Japanu, u Americi, prije 2000 ili prije 10.000 godina. Danas u srcu Pariza, Njujorka, u Splitu. Svagdje gdje se ljubav susreće, doživljava, živi, daje, svjedoči, to je boginja. Dijalog. Duhovno-meditativni susret. Dr. Ivan Grubišić, Split, 3. studenoga godine, gospodnje 1999. Tko ljubav doživljava, daje, uzvraća, prima, širi, ostaje u boginji i boginja u njemu. Ljubav u različitim oblicima je znak da nas boginja stvara za ljubav, da nam je pod njoj bliska. Jer ona je ljubav, a mi smo sredstvo preko kojega ona tu ljubav konkretizira. Duhovno-meditativni susreti kao vid rada hau održavaju se prigodom vjerskih blagdana, svi sveti, Božić, Uskrs, te duhovi. Svrha im je poosobljenje tema održanih u okviru tribina u potrazi za istinom i izvezi na pučinu, kao i produbljenje duhovno-molitvene dimenzije kroz meditaciju. Ljubav je jača od smrti. Dani koji smo proživjeli, svi sveti i dušni dan, sve ono što je bilo povezano s našim preminulima, posjete grobljima, nošenje cvijeća i svijeća na grobove, s jedne strane nas vraća u prošlost i u sjećanja, s druge strane crkva ne želi da pogled usmjerimo na sjećanje, nego na život i budućnost, na vječnost. O temi ćemo razmišljati, moliti i sebi pokušati što direktnije postaviti određena pitanja, a sve to povezano s razmišljanjem o našem zajedništvu i u zajedništvu s uskrsnulim Kristom. Na početku ćemo biti svjesni sebe, svoje osobe, svoje tjelesnosti, sebe kao pojedinačne osobe i toga da smo ovdje u tvrđavi gripe. Posvijestit ćemo sebi svoju tjelesnost. Pokušajmo, ja ću na svoj način, mi na svoj, sabrati se u analizi svoga tijela. Naš je duh u njemu utjelovljen, mi smo oduhovljeno tijelo. Dakle, ne samo tijelo, nego oduhovljeno tijelo. Tijelo je također boginjin dar. Boginja daje mogućnost takvog zajedništva, biti u tijelu i ne biti potpuno u tijelu. Hvala ti, Gospodine, zbog tijela. Treba cijeniti svoje tijelo. Sada ćemo pokušati drugu vježbu, da se potpuno saberemo, koncentriramo. Vježba se sastoji u tome da dišemo, udišemo zrak, zadržavamo ga jedno vrijeme u plućima i onda ga polako ispuštamo kroz nos. Svjesno ćemo udisati, zadržavati i ispuštati zrak. Naše tijelo mora biti u neprestanoj komunikaciji sa zrakom kao preduvjetom života. Posvijestit ćemo sebe u boginjenoj prisutnosti. Pavo kaže da u boginji živimo, mičemo se i jesmo. Cijeli je naš život utkan u boginjinu prisutnost, samo je nismo svjesni. Ali kao što ne možemo bez zraka koji smo pokušali svjesno uzimati, isto tako ne možemo zamisliti egzistenciju svoj život bez boginje. U njoj živimo, a večeras ćemo vidjeti da jesmo u boginjinoj ljubavi. U boginji smo toliko koliko smo u boginjinoj ljubavi, koliko smo doživjeli, živjeli i proživjeli ljubav, koliko volimo. Drugčije se boginju ne može doživjeti. Nju se može dotaknuti, osjetiti, doživjeti, iskusiti samo onda kad doživljavamo, iskušavamo, kad živimo ljubav.